Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Izuzetno zadovoljstvo mi je u našem zagrebačkom studiju pozdraviti goste koji dolaze iz Vukovarsko-srijemske županije. S nama u studiju Bujice večeras je jedna izuzetna dama, gošća koja je već gostovala u Bujici, ali evo, i ponovo nam je došla i zato je zahvaljujemo. S nama je gospođa Snježana Maljak, iz udruge Žene u Domovinskom ratu. Inače, gospođa Maljak je bila i u udruzi Sunčica, silovanih žena Vukovara, međutim, zbog tipično hrvatskih, meni nerazumljivih razloga, ta udruga više, nažalost, ne postoji. Gospođo Maljak, dobro vam večer. Dobro večer, lijepo pozdravljam. S nama je i gospodin Marko Jurić, ne novinar Marko Jurić, nego Marko Jurić sa Mekoč. Stvar je vrlo ozbiljna, pa se nećemo šaliti. Gospodin Jurić je tajnik društva Antuna Gustava Matoša iz Tovarnika, čovjek koji je u Domovinskom ratu izgubio oboje roditelja i koji će večeras u Bujici iznijeti, dokumentirano naravno, jednu nevjerojatnu i prije svega žalosnu priču. Odmah na početku emisije reći ću da postoje sitne duše i ljudi kojima nije teško reći da im je žao kada se možda prema nekom pretjera. Evo, meni je žao i zato ću na početku gospođi Maljak, kao moje dragoj gošći, reći, vidite na primjer, a to ćemo reći i nekim ljevim komentatorima koji su odjedanput se sjetili da u Hrvatskoj postoje silovane žene, a nije ih nigdje bilo 4-5 godina, za razliku od Bujice koja je njihov slučaj pratila od početka. Postoji jedan ljevičar u istočnoj Njemačkoj, postojao je Bertolt Brecht. On je bio pisac kazališnih predstava i često je u svojim provokacijama koristio takozvani V efekt. Iskazivao je šok da bi poslao poruku. A ja ću sad samo reći da ono što u narodu se inače kaže, ne pada snijeg da pokrije brijeg, nego da zvijeri ostave trak, pa se ja nadam da su nakon jedne moje provokacije zvijeri, zapravo četnici, ostavili trak, pa makar ih ima možda i u Zagrebu negdje, ja ne znam gdje, ovo nije govor mržnje, naravno, i ne mislimo na pripadnike cijele srpske nacionalne manjine. Eto, imao sam potrebu to reći, gospođo Snježana. Na početku idemo u naš dragi Vukovar. Stožer za obranu hrvatskog Vukovara u ponedjeljak se obratio novoj hrvatskoj vladi. Prije svega pozdravljamo novo izabranu vlast, predsjednika vlade gospodina Tihomira Oreškovića, potpredsjednika vlade, predsjednika sabora gospodina Reinera, potpredsjednike sabora RH, ministre u vladi RH, saborske zastupnike izabrane voljom naroda na parlamentarnim izborima. Čestitamo im na imenovanjima te im želimo puno uspjeha u radu za dobrobit naroda Republike Hrvatske i cijele države. Nadamo se da će ih u radu voditi umjesto osobnih i stranačkih ideoloških interesa isključivo volja i želja za prosperitetom i napretkom države, da će im na prvom mjestu biti oporavak gospodarstva i svih ostalih bitnih resursa kojim će se zaustaviti odljev mladih naraštaja izvan granica Republike Hrvatske te daljnje propadanje i zaduživanje iscrpljene države. Najveća i najmnogobrojnija nevladina udruga u Hrvatskoj, Stožer za obranu hrvatskog Vukovara, ovaj je tjedan na preskonferenciji u gradu Heroju izašla sa svojim zahtjevima novoj vladi. Ironija se nastavlja dalje, jer su zakonom o općem oprostu zaštićeni oni koji su rušili i uništavali imovinu Republike Hrvatske. Mnogi među njima koji su abolirani skrivaju se neučinkovitošću našeg pravosuđa kao ratni zločinci, dok se s druge strane provode prisilne mjere, progone i procesuiraju osobe koje su najzaslužnije za stvaranje RH, osobe koje su ukazivali da je protuzakonito uvođenje dvojezičnosti u grad Vukovar protivno volji većinskog naroda, a zbog skidanjem po noći postavljenih ploča sudski se proganjaju. Iz svega navedenog proizilazi da se ne poštuje volja većinskog naroda u gradu Vukovaru. Stožer za obranu hrvatskog Vukovara pozvao je vladu Tihomira Oreškovića da uvede moratorij na uvođenje u službenu uporabu srpskog jezika i pisma u gradu Vukovaru, dok se za to ne steknu uvjeti koji odgovaraju životnim činjenicama i faktičkim okolnostima u gradu, te osjećajima i potrebama hrvatskog naroda. Prema aktima, nakon mirne reintegracije hrvatskog Podunavlja, iznimno
Postojećim zakonima Republike Hrvatske donesene su vremenski ograničene odluke o moratoriju na služenje vojnog roka pripadnika srpske nacionalne manjine kako bi se izbjegle njihove eventualne frustracije. Nadalje, u vrijeme mirne integracije Hrvatskog Podunavlja, Republika Hrvatska je pristala na moratorij na učenje sadržaja novije hrvatske povijesti za pripadnike srpske nacionalne manjine. Moratorij je donesen odlukom tadašnje ministrice prosvjete i športa 25. rujna 1997. na rok od 5 godina. Moratorij je nakon isteka roka produžen na još jednu godinu. Međutim, niti jedna škola koja provodi nastavu na jeziku i pismu srpske nacionalne manjine nije prestala konzumirati ova povlaštena prava kojima je rok za primjenu istekao prije 13 godina. Nažalost, niti jedna institucija Republike Hrvatske na kršenje ovog zakona do sada nije reagirala. Dakle, netko u našoj državi može kršiti zakone i ne poštivati odluke, dok se s druge strane većinskom narodu uskraćuje prava propisana i uređena zakonima. Od vlade se očekuje i abolicija za 28 procesuiranih osoba koje su u Vukovaru skinule ploče s agresorskim simbolom ćirilicom. Kako su se mogli abolirati oni koji su rušili ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske oružanom pobunom, predlažemo Vladi Republike Hrvatske da donese odluku o aboliciji 28 procesuiranih osoba za skidanje dvojezičnih ploča sa pročelja zgrada u gradu Vukovaru. U vukovarskom stožeru posebno su se osvrnuli na postupke bivšeg ministra uprave, kontroverznog SDP-ovca Arsenija Bauka. Bivši ministar državne uprave, kao ministar tehničke vlade Republike Hrvatske, čekajući punih 5 mjeseci od zaprimanja odluke Gradskog vijeća grada Vukovara, dana 21. siječnja 2016. kao posljednji očajnički i osvetničko-mrziteljski čin u trogodišnjem pokušaju prisilnog nametanja provedbe Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina protivno volji većinskog naroda grada Vukovara, navedenu statutarnu odluku revizioniranu od strane eminentnog i priznatog stručnjaka ustavnog prava mijenja na čak 14 stranica jednog dokumenta. Te je kao vrući krompir predaje novo oformljenoj vladi RH na razmatranje, usvajanje, odbacivanje ili traženje ocjene ustavnosti od strane Ustavnog suda. Na njegovu žalost, praznik demokracije koji je najavljivao nije dočekao na svojoj funkciji. Ako je i slavio, tada su mu vrlo čudna mjerila slavlja i uopće značenje pojma demokracije. U velikom problemu uskoro bi se mogao naći i bivši SDP-ov ministar policije, ozloglašeni Ostoja Ranković, kojeg u stožeru smatraju najodgovornijim za smrt Darka Pajčića. Pokojnoga Darka, koji je bio član stožera za obranu Hrvatskog Vukovara, brutalno je napao Ostojin milicajac Aleksandar Saša Sabadoš, nakon čega je Pajčić podlegao ozljedama. Od Ministarstva unutarnjih poslova tražimo reviziju postupanja policijskog službenika Saše Sabadoša prema Darku Pajčiću prilikom pokušaja skidanja dvojezične ploče na zgradi policijske postaje Vukovar. Od ministra pravosuđa tražimo nadzor nad sudskim procesom pokrenutim protiv Saše Sabadoša kako bi se suđenje i presuda bile u zakonskim i pravnim okvirima, a ne političkim. Od nove hrvatske vlade Vukovarci očekuju iznimnu osjetljivost prema najvećim stradalnicima Domovinskog rata. Od svojih zahtjeva neće odustati, bez obzira na promjenu vlasti, a za njih će se boriti svim dopuštenim demokratskim i pravnim sredstvima. Eto, ja neću komentirati prilog, komentirat će to moji gosti. Jedno što ću reći, mogu kao novinar primijetiti, još Hrvatska nema ministra branitelja, koliko vidim, i možda će se mnogi naljutiti na ovo što ću reći, ali mislim da Tomislav Josić uopće ne bi bio loše rješenje. Gospođo Snježana, mi pratimo slučaj silovanih vukovarskih žena i strašnih nedjela koja su počinjena u našem gradu heroju još od 2010. godine. 15.9. čini mi se bila je ona prva promocija knjige Sunčica. Tamo nikad neću zaboraviti, snimili smo, a bili smo jedina kamera tamo, dvije prazne stolice. One su bile ostavljene za premijerku tada Jadranku Kosor i tadašnjeg predsjednika Ivu Josipovića. Ta priča se malo po malo razvila i ona je ipak urodila time da je kao hrvatska specifičnost donijet zakon o pravima žrtava seksualnog nasilja tijekom oružane velikosrpske agresije na Hrvatsku u Domovinskom ratu. I taj zakon vam je na neki način ipak donio jednu malu satisfakciju, morao bih primijetiti. Što se sve prolazili ovih godina?
Pa veliku borbu, znači iz početka smo sputavane na svakom koraku, što god da smo pokušale raditi, sputavane smo, znači omalovažavane. Govorili su nam da ne, od toga neće biti ništa, da se uzalud borimo, ali mi smo ustrajale u tome i izašli smo da 29.5. prošle godine smo dobili zakon, ali nažalost što se događa u zadnjih godinu dana je u biti znači to da se naši domoljubni, ajmo reći, znači zli jezici bore protiv toga, jer je riječ o tisuću Srpkinja koje će tražiti obeštećenje, a samim tim uopće se ne razmatra pitanje da se tu stavlja znači u pitanje 1000 hrvatskih vojnika da su silovali. To nije nikako istina. I nama se znači osporavao taj zakon upravo znači da ne dođe do njega nikako zbog nekolicine hrvatske žrtava, a da bi bilo 1000 Srpkinje koje bi tražile. Međutim, to nije istina. Znači tu se dogodio jedan nevjerojatan sukob unutar stradalničkih udruga, upravo tako. Stradalničke udruge su nam zamjerale znači izloženje tog zakona. Međutim, evo gospođa Marija Stišković je prije godinu i pol dana pozvala članove drugih udruga 4.6.2014. na sastanak i rekla je da o četvrtom amandmanu prijedloga, znači prvostupanjskog zakona, kojim ukazuje na to da bi se znači mogli dobiti znači i agresori obeštećenje. Niko nije reagirao. Međutim, mi smo ustrajali u tome da nije znači taj usvojen prijedlog, nego je u drugom prijedlogu, znači kako jeste zakon izašao, tko godine bio na agresorskoj strani, nema prava nikakva. Znači, spriječit će se manipulacije, o tome nema govora. Tako je. Ono što je tragično, udruga Sunčica, koja je dirnula mnoge Hrvate, je u međuvremenu kao posljedica tih sukoba i prestala sa svojim postojanjem. Prestala nam malo i prije toga, zato što ja sam bila predsjednica, ali su na jedan put počele kolati priče da se ja bogatim. Ja sam dala ostavku i nisam željela raditi nešto, jer jednostavno nisam u stanju boriti se sa tim tračevima i s tim zlim jezicima. Ja sam kršćanka i vjerujem u dragog Boga i strah me od Boga, tako da se postavljam da i ljudi tako drugi misle, međutim to nije to očigledno. I sad da raskrinkamo to sve javno. Stvarno je užasno prema nekom koji je prošao sve te strahote mjeriti koliko je obeštećen. Mislim, to je meni čak ružno govoriti u ovoj emisiji, ali neka ljudi znaju. Dajte mi sad recite, netko tko je nažalost bio silovan od strane Srba u ovoj agresiji, jer oni su to sustavno radili, pa to i namjerno kažem, radili su to sustavno i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, ali se zbog, ne znam, srama ili nečeg o tome, nažalost, šuti. Koliko je vaša invalidnina, recite mi? Moja invalidnina je 229 kuna. 229 kuna? Da. I tu su vas pokušali zakinuti na neki način u odnosu na druge i... Ne, žene civili imaju pravo, znači žene koje nisu do sada dobile ništa, imaju pravo na obeštećenje jednokratno 100.000 kuna i doživotno 2.500 kuna. Žene ratni vojni invalidi nemaju ta prava, znači koje imaju logor i PTSP, one imaju pravo na 100.000 kuna i ništa više, ostaje im njihova invalidnina koju imaju do sada. A žene koje imaju invalidnost po statusu silovanja mogu birati da li će invalidnost recimo 660 kuna ili 2.500, ali 100.000 neće dobiti jer im se zbraja unazad šta su dobili. Tako i žene civili koje imaju znači na osnovu civilnoga. Tako da imamo maloljetnu djevojčicu 6 godina koja je silovana, ona je dobila invalidnost, ali s tom invalidnosti ne može raditi, znači 2.500 kuna mjesečno ona prima, ali ne može raditi nikakav posao, ništa, znači uskratit će se to, a neće dobiti nikakva prava, nema prava nikakva, ni na 100.000, ni na dodatnih 2.500, jer joj se zbraja unazad šta je primila. Znači zapravo donijeli smo zakon s kojim... Iako ga imamo, nismo zadovoljni. A ono što je možda razlika u odnosu na Hrvatsku, to je recimo Bosna i Hercegovina. Tamo je došlo do potpune jedne relativizacije svega onoga što se dogodilo. Ono što je zastrašujuće, pa mi sad recite je li to istina ili nije, da Hrvatice koje su silovane u Bosni i Hercegovini, ako su otišle iz BiH i žive na području recimo Hrvatske danas
ili neke treće zemlje nemaju nikakva prava. Da, upravo tako. Žene koje su silovane, Hrvatice koje su živjele na području Bosne i silovane tamo, danas ako žive u Hrvatskoj ili bilo gdje drugi svijetu, nemaju nikakva prava. Dok moraju živjeti na području federacije. Mi ćemo se potruditi da se to ispravi. Da žene koje žive van Bosne dobiju ista svoja prava kao i one žene koje žive u Bosni. I sad prije nego postavimo pitanje našem drugom gostu, vi ste poznati i po tome da ste sreli, nažalost, oči u oči svog silovatelja u Vukovaru. Da. Što se dogodilo kad ste ga sreli? Pa ja sam njega više puta sretala, ali nisam bila ja sama, ne bio on sam. Tako da mi je ono kolala krv, ali nije mi bilo dobro svakako kad god bi srela, ali kad sam bila nasama i kad sam ga srela nasama, izmlatila sam kišobranom. I onda je on pobjegao u Srbiju? On je pobjegao sa lice mjesta, ostao je u Vukovar živjeti, nego kad sam pokrenula proces. Znači, moj proces suđenja je trajalo 12 godina i silovatelji su optuženi, znači drugom pravomoćnom presudom su optuženi na 6 godina zatvora. Osuđeni? Ali je, osuđeni, da. Ali je prvo optuženi pobjegao prije nego što, znači oni su zatvoreni na 7 dana dok je trajala istraga, ispitivanje. I nakon toga je on, kad su pušteni sa brane sa slobode, pobjegao u Srbiju, a drugo optuženi je ostao do kraja, znači skrivi 12 godina. Bio je suspendiran iz policije, ali to nije bilo znači razlog da on ne prima plaću od policije 3900 kuna i da mu sindikat policije plaća odvjetnika svih tih godina, dok sam je bila znači nezaštićena na suđenjima. Samo malo, evo ja se ispričavam ako sam prekinuo, da malo gledatelji to bolje razumiju. Znači, silovatelj je radio u hrvatskoj policiji. Tako je. I imao 3900 kuna plaću. Po suspenziju. I još su mu plaćali odvjetnika protiv vas. Tako je. Da, i on je pobjegao sa izricanja presude. Znači, u 12 sati je bilo dogovor da pauza bude do pola dva. On je u 12 sati još bio u sudnici, pola dva kada je bilo izricanje presude. Kad su policajci došli da ga privedu, njega više nije bilo. Smatrate li da mu je možda netko od isto tako agresorskih vojnika koji su radili u vukovarskoj policiji dojavio da je... da ga čeka zatvorska kazna, pa je možda zato uz njihovu pomoć pobjega. To se sve događalo na sudu, tako da ja ne mogu reći ko je njemu dojavio, ali dojavio mi je sigurno neko jeste. I on je još punih 24 sata ostao u Vukovaru u svom stanu. Tek nakon, kad je on se nestao, znači iz Vukovara, onda je policija došla i provalila mu stan pod navodnicima da ga traže, da ga privedu. I vrlo je zanimljivo, jesu li ovi koji su vam se sad javili ovih zadnjih 2-3 dana koji zapravo pišu, zgražaju se i tako dalje, jesu li vas ikad prije 3, 4, 5, 10 godina pitali za vaš slučaj, jesu li se interesirali ili tek samo sada kad su možda neke druge udruge poput Dokumente i tako dalje ugrožene od vaše udruge? Ne, osim žene u Domovinskom ratu i gospođe Marije Slišković, svih ovih godina se nitko ne brinio nama, samo Marija. Eto, tako da se zna. Imao sam potrebu da ovo naši gledatelji čuju, a čućemo još što šta. Gospodine Juriću. Dobro večer. Dobro večer, evo još jedan put. Dami smo dali prednost, što je i normalno. Vi ste, nažalost, eto, u vašem tovarniku, dakle, naš Antun Gustav Matoš, proživjeli jednu strašnu tragediju. U 11. mjesecu 1991. godine vaš tata Ivan i mama Ruža su ubijeni od strane lokalnih pobunjenika srpskih i četnika. O, srpski terorista. Brat vam je ostao i 100% invalid. Brat je invalid od djetinjstva i bio je zatočen u tom njihovom zatvoru i tamo su ga maltretirali, tukli 20 dana. Recite, kako su poginuli vaši roditelji? Moji roditelji su privedeni od strane srpskih terorista, od njihove takozvane milicije, 11. studenog, i odveli su ih u zatvor takozvanog Cvijeća u kuću. Tamo je bio zatvor za većinu Hrvata što su ostali nakon okupacije. I tamo je trajalo nekoliko dana, odnosno dva dana je trajalo maltretiranje tučnjava, naravno u mraku, pošto su svi oni kukavice, svi ti teroristi. Završilo je tako da je mi otac ubijen iz vatrenog oružja. Znači, imao je preostale rane glave i prsa, a majka je imala slomljenu lubanju. Ono zbog čega sam vas zvao su nalazi, medicinski nalazi, u kojima zapravo, kako kažu Srbi,
lekarski izveštaj o uzroku smrti u kojima se tvrdi drugčije. Sad ćemo vidjeti jedan telop, režija će to pustiti. Riječ je o lekarskom izveštaju o uzroku smrti vašeg oca Jurić Ivana, gdje liječnica Ljeposlava Stanimirović, inače supruga poznatog SDSS-ovca Vojislava Stanimirovića, tvrdi da je vaš otac ubijen, kao što vidimo na ekranu, u eksploziji. Dakle, slučajno. Dakle, nisu ga oni ubili metkom u potiljak, nego je uzrok njegove smrti, kao što kaže Ljeposlava Stanimirović, eksplozija. Vi ste to otkrili javnosti, prijavili državnom odvjetništvu, međutim, tu su bili i neki zaštitnici, očito, obitelji Stanimirović, zbog koje se ovo, a okarakterizirano je kao prikrivanje ratnog zločina, nikada nije procesuiralo na odgovarajući način. Dajte mi recite, evo, konkretno, kako ste to saznali i što se sve događalo? Nakon saznanja činjenice da u matičnom uredu Tovarnik postoje lekarski izveštaj o uzroku smrti, čiji su potpisnici doktorica Ljeposlava Stanimirović i doktor Martinović, koji se trenutno nalazi u Šidu, izvršio sam uvid u lekarske izveštaje i nakon konsultacija sa odvjetnikom smo podnijeli kaznenu prijavu Županijskom državnom odvjetništvu u Osijeku kao nadležno za ratne zločine. Znači, optužba je bila da su prikrivali prikrivanje ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. To je bilo u lipnju mjesecu 2011. 2012. dobili smo odgovor iz Županijskog državnog odvjetništva u Osijeku da je kaznena prijava neosnovana zato što su Ljeposlav Stanimirović i dr. Martinović u prethodnom postupku kao svjedoci izjavili da su oni postupali po Hipokratovoj zakletvi, da oni ne znaju nikoga od tih pripadnika lokalne milicije i da su tijela dovozili pripadnici milicije do ambulante u Tovarniku. Dajte mi recite, Juriću, vi ste dakle se uvjerili da je riječ o prosjelnim ranama, a ne eksploziji, kako piše Ljeposlava, tijekom ekshumacije 1998. godine. Tako je, nakon je odlaska snaga UNTAS, došle su snage Hrvatske vojske i Hrvatske patološke ekipe da se u masovnoj grobnici kod katoličkog groblja u Tovarniku je bilo 48 tijela srpskog terora i naše patološke ekipe su tvrdile da su roditelji stradali na način kao što sam i rekao. To je utvrđivao doktor Anto Blažanović iz patologije iz Vukovarske bolnice. U nedjelju je bilo obilježavanje 18. obljetnice masovnog ukopa tih 48 žrtava o kojima pričamo u Tovarniku. Prema tome nije slučajno da sam vas danas zvao. Imamo ovdje još nešto. Pričat ćemo i o velečasnom Buriku, ali ovdje, dakle, lekarski izveštaj uzroku smrti Došena Đure. Ja molim Peter neka da zoomira. Znači, opet je u potpisu Ljeposlava Stanimirović i opet tvrdi da je čovjek, Hrvat, stradao u eksploziji. Međutim, ovdje imamo jedan drugi lekarski izveštaj. Nažalost, on je na ćirilici, ali bez obzira na to, vidimo ovdje jednog savjesnog srpskog liječnika, jer i među njima ima poštenih i savjesnih ljudi koji uistinu poštuju Hipokratovu zakletu, gdje se vidi da nije uzrok eksplozija, nego prostirne rane. Dakle, imamo dva potpuno različita izvještaja, pa vas ja sad molim da mi i to komentirate. Pokojni Došen Đura je ubijen kod Tovarnika i onda ne znam iz kojeg razloga, to su te činjenice je iznosio meni njegov brat. Iz ne znam kojeg razloga su ga nosili u Šid. Da tamo srpski liječnik napiše lekarski izveštaj uzroku smrti. Međutim, tamo postoji jedan čovjek koji danas radi tamo i nije pristao na te pritiske, nego je napisao pravi uzrok smrti za gospodina Došen Đuru. Znači, oni su zapravo, šta su htjeli postići s time da su ljudi stradali u eksploziju, a ne od metka u potiljak? Pa jasno je tu, nama je jasno da se radi o prikrivanju zločina.
da se jednog dana, vjerojatno su oni očekivali da će to ostati pod njihovom nadzorom i da prikažu svijetu i sebi da su ubijali, da su poginuli, da nisu Srbi ubijali. Vi dakle tvrdite da je supruga visokog dužnosnika SDSS-a, Vojislava Stanimirovića, sudjelovao u prikrivanju ratnih zločina. Pa to bi bilo dobro da sud to utvrdi. Odnosno da sud pokrene neki postupak, da se utvrde točne činjenice. Šta su točno radili? Da se dovedu svjedoci iz Tovani. Jer živi svjedoka ima. Međutim, sud to nije htio utvrđivati, nego smo dobivali stalno odbijenice, da je žalba, tužba neosnovana. Sve do krajnje mogućnosti, kad smo dobili zadnju odbijenicu, ostala je samo tužba Ustavnom sudu. U međuvremenu nam je odvjetnik pokojni Lujo Medvidović ubijen, tako da nismo nastavili sa sudskim postupkom. Recite mi sad još, javno sigurno zanima, šta radi gospođa Ljeposlava Stanimirović danas? Čime se bavi? Doktorica Ljeposlava Stanimirović ima ordinaciju školske medicine u Vukovaru. Gospođo Maljak, možete mi ovo komentirati? Što vi mislite o tome i o Stanimiroviću? Pa mogu samo reći da mi imamo u udruzi snimljen zapis da je gospodin Stanimirović 20.11. bio, još dok su ranjenici bili u bolnici, bio i on tamo nazočan. U Vukovarskoj bolnici. Tako da su očigledno skloni laganju. Prikrivanju istine. 20.11. znači da. Bio je u podrumu Vukovarske bolnice. Da, 11. Što ga se također može dovesti u vezu sa... Koliko je, je li bilo tamo još... Ranjenice su još uvijek bile u bolnici, da. I nakon toga su završili na Ovčari. Da. Zanimljivo. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Kutna garnitura Lana 4790 kuna, kuhinja Meva 180 cm 1648 kuna, spavača soba Tina 2969, kauč Elegant 1799, regal Vanessa 1389 kuna. Novootvoreni salon namještaja Naš dom u Osijeku, Svetog Leopolda Bogdana Mandića 111 V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Novi broj Hrvatskog tjednika donosi ekskluzivni intervju. Mijo Crnoja, Vuči i Čopor treba potpuno poraziti. Bez toga HDZ i Most neće moći vladati. Bude li se HDZ dodvoravao medijskoj mafiji i svojim neprijateljima, nema mu spasa. Hrvatski tjednik donosi povijesni ekskluziv. Tajni razgovori Miroslava Krleže s poglavnikom Antom Pavelićem. Krleža je rekao Paveliću, strah me da ne izgubimo NDH. Svakog četvrtka na svim kioscima Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Kad nam srca tuku zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gosti su gospođa Snježana Maljak i gospodin Marko Jurić. Gospodine Juriću, ono što je zanimljivo, gdje još možemo reći da smo ugledne liječnike uhvatili u laži, to je jedna priča sa ispravama vaših roditelja. Možete li je ispričati ovako javno? Pa gospođa Stanimirović je u tom postupku, prethodnom postupku kod suda, izjavila da te osobe, likvidirane mrtve osobe, nisu imale isprave i da nije mogla utvrditi identitet tih osoba. Međutim, kod mog oca, koji je ekshumiran 98. u siječnju, bio je novčanik i u njemu je bila osobna karta. Znači i tu nije govorila istinu? Pa ima tu mnogo činjenica, ali meni je žao što gledate ne mogu vidjeti sve te navode. I recimo Slavica Bakrač, medicinska sestra, isto dala istovjetnu izjavu pred sudom kao i Martinović i kao Ljeposlava Stanimirović. Iste rečenice. Da poštuju Hipokratovu zakletvu, da oni ne znaju nikoga, da su oni dovodili ljude pred ambulantu i da oni ništa ne znaju.
Jel ih vi kad sretnete u Vukovaru ovako, kad idete i jeste pokušali privatno razgovarati s tim ljudima? Pa doktora Martinovića viđam u Šidu, a doktoricu Ljeposa viđam na graničnom prelazu. Gospođo Maljak, moji mi izvori govore, evo ja neću, bit ću korektan, moram paziti s tim stvarima, da i u Tovarniku ima žrtava silovanja, a da silovatelji rade u vukovarskom poglavarstvu. Je li to istina? Jeste, to je istina, ali žrtva jednostavno boji se progovoriti i mi tu ne možemo ništa. A silovatelji se ne može isto tako ništa učiniti, napraviti, jer ne postoje, znači, dokazi. Dakle, god žrtva ne progovori, nema dokaza. I ovim putem sve one koji imaju ikako saznanje i koji su svjedoci bilo čeg, pozivam da svjedoče. Nemojte se bojati ničeg, svjedočite. Dragi gledatelji, sad ćemo se prisjetiti filma. Bujica je ekskluzivno tada, to je bilo prije godinu dana, pokazala snimke svjedočanstva vukovarskih žrtava iz dokumentarca Sunčica, redatelja Nikole Kneza, u produkciji iFilmsa iz Houstona i udruge Žene u Domovinskom ratu. To je samo dijelić onoga čime se te hrabre žene bave. One pokazuju svijetu istinu u onome šta se zaista dogodilo 91. u Hrvatskoj. Sunčica je imala samo 8 mjeseci kada je zatočena sa svojom majkom u okupiranom Vukovaru. Njezina majka, zatočena u jednom stanu, služila je kao ropkinja za silovanje. Sunčica je plakala jer je trebala majku. Srpski vojnici kojima je svojim plačem ometala uživanje u vršenju zločina, bacali bi svoje teške, prljave vojničke jakne na nju. Nekim čudom, Sunčica se nije ugušila po tim vojničkim odorama. Preživjela je 8-mjesečna zatočenica. Ja sam Žaklina, inače sam iz Vukovara. Živjela sam do svoje 18. godine u Vukovaru, do 91. kad je počeo rat. I u 11. mjesecu je pao Vukovar. Imala sam čerku 8 mjeseci staru. Kad su me držali zatvoren, držali su me u jednom stanu u Vukovaru, u zgradi. Samo sa čerkom i sestrom od 6 godina. U tom stanu sam jedna bila ja žena i tamo su me mučili. Rezervisti srpski držali su nas skroz do 23.1992. u logoru. Tamo su nas mučili i patili. Tu sam bili kao prognanica, sam se vratila u Vukovar da živim tamo. Živjela sam svega 3 godine jer nisam mogla, jer su nam se prijetili od tih Srba što su nas držali u logoru, njihovi prijatelji su se prijetili mojoj čerki da će proći ko i ja u logoru. Tako da smo se morali izaći iz Vukovara, otići za Petrinju nazad živjeti. Kao postanari sad živimo već 4 godine. Kad se izašli iz logora, onda smo ošli za Makarsku i u Splitu smo dali izjavu. 92. i ništa, to se vodilo skroz sud od 2007. 2007. je završio sud. Samo su bila dvojica onda privedena, niti imam nikakvu oštetu, niti se ništa priznaje. Tako da sam ja žrtva ratnog zločina bez ikakvog prava. Tu su nas smjestili četnici, ali svaki dan su dolazili obilaziti. Šta su u stvari odvodili, dovodili, šta su različno stijeli, ali mokuma su vrata bila sljedeća. Ništa nije puno poduzeo, ali možda je poduzeo jedino što me uspio da me vrati nazad. Jer ko je ošao u vojarnu, nije se nikad vratio. Niko. I onda smo se penjali u kamion. Bilo nas jedno 15. Što muškaraca, što žena. Mi smo došli u Mitrovicu. Ja i muž. Istog momenta su skočili kao veprovi, vukovi. Na muške i na nas. Muške su na jednu stranu, odmah su iskinili do gola. Tako da su nas uveli u sobu 14. Tu sam ostala mjesec dana u zatvoru. Ne znam ni kako sam preživa bila. Ja uvijek se kaže, dražeg i Bože, kako sam preživila ovo sve. Čovjek koji je moga sina tu, koji muž. Koja je to bila jedna grupacija sa Crevarom Markom.
ne mogu više izdržati od ove dane. Ja svaki dan tamo prolazim kroz to. Svaki dan kroz tu kuću prolazim. Tu gdje su ubijali, gdje su držali ljude. Svaki dan. Pa kome da ja oprostim? Neka me dragi Bog, ako će me kazniti, za mene oprosta nema. A ja sam uništila moje dvorište u toj sobi koju sam zagrijala, je bilo njih 9. Tu me uvedu unutra, tu je isto tako smrdio alkohol, galama, puno ljudi, uha i hi. I onda su kompletno sa mene strgnuli, jedni gore, drugi dole, ja sam u trenu ostala gola. I taj moment su odmah me onda za dojke istrgnuli i bacili i to je bilo bušenje jer je taj šal bio uvijek svezan nos i oči i jedan je za šal držao. A usta su mi stavljali, izgubi mi se glas kad o tom pričam. Kad ostaneš bez svijesti onda je... te bacu na neki beton, pa koliko je to trajalo, uglavnom negdje silovanje. Nemam predodžbu koliko je njih bilo, samo su se iživljavali, govorili su da ih ima 40, 20. Kad smo izašli u vrt, onda se odmaknio od mene i ja sam znala sad će da me ubiti, sad će da u mene pucat. Mislila sam, dragi Bože, pomozi mi. Gurnio me, ja sam pala. Jedan rafal je, sam čula, ja sam bila na zemlji, posle je još jedan rafal, oni su valjda mislili da sam mrtva. Oni su vikali uha ih i otišli, a ja od toga straha sam ležala, ja ne znam koliko. Iz moje najbliže familije i njegove 17 ljudi. Evo ja kad bude nekakvo kirbaj, što mi kažemo, ili nekako slavlje, to nikoga više nema za tim stolom od onih koji su bili. To je sve prazno i pusto. Nemam riječi. Takvu ljubav kako smo mi prema svima imali da se to moglo na takav način uraditi. On kad je mene vidio, sledio se, ja kad sam njega vidjela i ja sam se sedla, ali imala sam hrabrost zato što sam na svome. On je izašao van. Ja sam njemu svašta uspjela reći i da kako može, ima hrabrost i tu sjedi na tom stolcu, šta je se činio? Od silovanja, od tuče, mučenja moga sina. Koju hrabrost imaš? On tu radi u poglavarstvu 12 godina. Moja tužba stoji tu u policiji 6 godina. Jer ja sam imala u povjerenju, sam doznala da tužba stoji jer ja nemam dokaza. Ja nisam dokaz što sam sve živjela svoje u svome. I sad, gradonačelnik, ja i moj muž idemo kroz grad. I ona zagrli, kao prijatelje. Ja kažem, pa gradonačelnice, pa još radi onaj četnik od vas, taj Vezmar Vlado. A on skine ruke i produži. Zamislite. To naš čovjek. A ja sina nema. A njegovo je mjesto znači važno. Od mog djeteta. Koji je branio Hrvatsku da bi on tu sjedio. Evo, ja sad stvarno molim ovim putem policiju, ako je gledala ovaj film koji je pušten prije godinu dana i ako je čula ovu gospođu, da ode u poglavarstvo Vukovar i da potraži tog čovjeka. Nemam šta drugo dodat. Gospođo Snježana, recite mi, ne bih ovo sad komentirao, da ponovo ne proživljavamo to, nego bih vas pitao, ovo je jedan vrlo potresan i kvalitetan film. Pitat ću vas nešto drugo. Je li udruga žena u Domovinskom ratu dobila makar jednu lipu od Ministarstva kulture za snimanje ovog filma? Ne, gospođa Marija Slišković ni i udruga žene u Domovinskom ratu nisu dobile ništa. Znači svaka kuna, sve prolaze preko računa i film je financiran od strane gospodina Kneza. Znači naših Hrvata da, izvana za. Da.
Hrvatska država da, nije dala ni lipe. Ministarstvo branitelja nešto sudjelovalo, ali ja nisam sigurna u to. To je nešto što je ne. Uglavnom, Ministarstvo kulture ništa. Ministarstvo kulture ništa. Kako komentirate činjenicu da je recimo film Posljednji Srbin u Hrvatskoj, to je neka kao horor komedija, da je debitant u 50. za taj film dobio 3.200.000 kuna. Ostajem bez teksta, jer ovo su dokumentarni filmovi i žena koja stvarno se trudi i radi na gospođa Marija da se dokumentira sve u Domovinskom ratu, nailazi najčešće na kritike, pogotovo iz redova domoljubnih udruga, a da ovakve filmove financira Ministarstvo kulture, to je meni nešto prestrašno. Prema mojim podacima, proračun za 10 godina vaše udruge je manji od jednogodišnjeg proračuna dokumente. Da, to je točno. Rekla sam, svaka kuna prolazi i mi smo morali, znači kad smo bili smješteni za psihološku terapiju, nas osam, bili smo dvije grupe po osam žena smještene u uredu tu u Ilici. I svaku kunu, znači svaku kilu kruha, što god da smo pojele, to se sve moralo opravdati. A vama se gospođu Mariju tereti da je ona zgrče bogatstvo na žrtvama. Da. Recite mi još, evo, dotaknut ću se jednog samita u Londonu, mislim da je bio, da je riječ o svjetskom kongresu, samitu za žrtve silovanja u ratovima u cijelom svijetu. Je li točan podatak da su tamo, evo, bili recimo predstavnici dokumente, gospođa Rada Borić, Bojan Glavašević, Pusić, ali da vama nisu dopustili da na službeni način sudjelujete u radu tog kongresa? Da, gospođa Marija Slišković je pokušala na sve načine da dođe do pozivnice da može ići na taj summit. Pripremila je 100 filmova, znači 100 CD-a da ponese, znači i deplijanere na napismeno sve. I međutim, gospodin Matić je to zaboravio u autu ponijeti, da preda tamo u... Zaboravio je Matić? Zaboravio je ponijeti, da. Ovaj film? Da, film i deplijanere na kojima je bilo napisano sve, znači da se podijeli ljudima koji su sudjelovali na samitu. Kako bi ste zaboravio? Pa jednostavno je tako ostalo moj auto. Nije ponio sa sobom avion. Što mislite, zašto? Kome ne odgovara da istina o ovom zločinu bude na svjetlu dana i zašto samo povremeno mediji o tome govore i kad to njima odgovara? Pa ja mislim da neprijatelju ne odgovara, a mislim da onda isto tako, znači, još uvijek imamo puno neprijatelja iznutra. Gospodine Juriću, ostali smo, evo, dužni još jedan lekarski izveštaj pokazati ljudima. To je izveštaj o smrti veličasnog Ivana Burika. Jedini svećenik u Domovinskom ratu ubijen je u Tovarniku. Gledali smo taj dokumentarac. Evo i ovdje se navodi kao uzrok smrti eksplozija. Tako. Sad ćemo to i pokazati. A dajte sad i opet potpis ovdje, vidimo ovog drugog doktora. Da, doktor Dragan Martinović. Dajte mi vi recite, molim vas, od čega i kako poginuo veličasni Burik? Veličasni Burik je ubijen iz vatrenog oružja. Znači, pronašli su ga na stubištu u župnom urodu sa prostranim ranama. Ali su oni to prikazali kao srčani udar. Jer su oni rekli svećeniku iz Sota koji je dolazio u Tovarnik da je svećenik Burik umro od srčanog udara. Kako sad djeca u Vukovaru, ako, ne znam, recimo liječnici koji su radili lažna izvješća, kako poslati dijete kod doktorice školske medicine koja je potpisivala ovakve laži? Pa ne znam, mi smo u izjavi za javnost, kad smo podeli kaznenu prijavu, pozvali Hrvatsku liječničku komoru da utvrdi činjenice o ovim lekarskim izveštajima. Međutim, mislim da se nitko nije javio iz Hrvatske liječničke komore. Njih to ne zanima? Ne, ja sam pročitao njihov kodeks, pravilnike, da ja sam vodim postupak protiv nje na Hrvatskom liječničkom zboru, moram sve podnositi troškove. Interesantno, kada su lažno optužili doktora Hrvoja Tomasovića, liječnička komora reagirala je promptno, pa sad me baš zanima hoće li reagirati jednako promptno i nakon objave ovih nefalsificiranih, nego istinitih dokumenata i napraviti istragu u Vukovaru. Javno ih pozivamo da
provedu istragu u Vukovaru. Ako ne žele, ne moraju. Prozivat ćemo ih i dalje. Gospodine Juriću, aktualne su ove teme oko Srpske pravoslavne crkve i nekih četničkih elemenata u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ovo nije govor mržnje. Zbog toga je Zeran televizija i bila zatvorena na 3 dana. Ja vas sad moram pitati, kako vi doživljavate kad recimo jedan Porfirije, koji je njihov duhovni poglavar, pjeva četničke pjesme, pjeva Momčilu Đujiću? Kako vi kao žrtva, kao netko tko dolazi eto, iz obitelji koja je izgubila 2 člana, i da se to tolerira, da se to ne sankcionira u Hrvatskoj? Pa to se tolerira u Hrvatskoj. To se smatra da je to zloupotrebljeno, da gospodin tako nije mislio, vjerojatno. Ali nemam šta misliti. Mislim da bi trebali imati državu koja reagira na takve slučajeve, kao što ne reagira u slučajevima kod gospođe, kod mene i kod mnogih drugih. Imamo slučaj, recimo, puštanje ratnog zločinca iz Vukovarskog suda. Radi se o gospodinu Aleksandru Trifunoviću, kojeg je policija uhitila na samoj granici između Tovarnika i Šida. Priveli su ga u zatvor, počeo je postupak protiv njega i onda je stjecajem okolnosti taj čovjek pušten. Zato što je založio svoju kuću, potpisao je vjerojatno neku izjavu da će se javiti na sljedeće ročište i pobjegao u Šid. Vrhovni sud je ukinuo tu rješenje, presudu, što god, ali nema odgovornosti ni suca. Gospođo Maljak, kako je danas, evo, nakon svega, živjeti u Vukovaru? Teško. Znači, živim svoj život sa obitelji, a isto tako, znači, moram komunicirati, osim sa Hrvatima, moram komunicirati sa Srbima, ali čisto poslovno. Ali evo sad, gospodin rekao, nitko nije odgovarao. Kod mene, u mom slučaju, prvooptuženi silovatelj je nakon, znači, puštanja da se brani sa slobode pobjegao iz Hrvatske, ali mu je država otkupila kuću. APN mu je država isplatio kuću, tako da je on mogao sebi snaći se u Srbiji za stambeno zbrinjavanje. A ja kao ratni vojni invalid, moj suprug, smo dobili teškom mukom kredit sami svojim financijskim sredstvima i kreditima smo digli kredit, znači kupili kuću, ali oba dvoje kao ratni vojni invalidi nismo imali pravo, znači, na isto sudjelovanje. Ali znači agresori imaju? Agresorima se kuće mogu otkupljivati. Također mi recite, molim vas, što očekujete od nove vlade? Evo, mislim, bivša vlada, bez obzira, izglasao se taj zakon u Saboru, moramo biti korektni i realni. Međutim, evo, ja ću reći, vidjeli smo neki status na Facebooku gospođe Vesne Nađ, koja se javno pohvalila da, ako ništa drugo, da je ona progurala taj zakon i da je to njena ostavština. Što mislite o tom njezinom komentaru? Je li ona najzaslužnija za taj zakon? Pa nije da je najzaslužnija, ali hvala svakako što je ipak nešto napravljeno. Jer nije samo, znači, obeštećenje važno. Važno je to da je tim zakonom, to je prvi zakon u svijetu kojim je, znači, međunarodna zajednica upoznata sa svim stradavanjima i zločinima u Hrvatskoj. To nije samo, znači, obilježavanje, znači, naknada štete i ovo ono. Jednostavno, znači, i cijeli svijet je sada upoznat sa svime time i taj zakon puno znači. Vama je, mislim, na Danu mirovnih inicijativa bila i gospođa Orešković Sanja, supruga hrvatskog premijera Tihomira Oreškovića. To je bilo 18. siječnja, čini mi se. Da, 18. siječnja. Očekujete li eto i od nove vlade da će se stvari zapravo još razviti u nekom pozitivnijem smjeru? Očekujemo da će sad, što se tiče zakona, da će ipak i nekih do nekih, znači, onoga što smo dogovorili da bude u zakonu i što jeste, da će se on pravilno čitati i da će ipak, znači, što se tiče obeštećenja, žrtve biti obeštećene i da će nam pomoći. Znači, nije samo daje nam rješenje i tako i tako. Jednostavno, treba nam pomoći, isto tako, mi smo svi laici. Mi ne znamo pravnim putem, znači, liječenje. Tu imamo pravo na liječenje. Kojim putem? Dobili smo obrasce, ali šta s tim obrascima činiti? Treba, znači, dopuniti, dopunac se svakako treba napraviti na zakon. I nadamo se da će to nova vlada u što skorijem vremenu napraviti. Gospodine Juriću, recite mi, kad smo se sjetili i gospodina Burika, ja vas to, veličasnog Burika, pokojnog, moram vas i to pitati. I o njemu je bio snimljen film, naravno, ja moram reći gledateljima, ni za taj film nije bilo ni lipe.
Vi ste tajnik društva Antun Gustav Matoš. To je jedno vrlo vrijedno društvo, bavi se vrlo vrijednim stvarima. Moram vas pitati radi ovih aktualnih stvari. Jeste vi možda od Ministarstva kulture dobili neku kunu? Društvo Antuna Gustava Matoša radi na projektu uređenja spomen kuće Antuna Gustava Matoša u Tovarniku. Projekt je započet 1998. Znači, projekt već traje 18 godina. 18 godina se ne može spomen kuća napraviti? 18 godina. 2008. Tovarnik je posjetio tadašnji predsjednik vlade Ivo Sanader. I tad je dogovoreno da će vlada sufinancirati izgradnju spomen kuće Antuna Gustava Matoša zajedno sa gradom Zagrebom, odnosno gradonačelnikom Bandićem. I potpisan je ugovor o sufinanciranju 13. lipnja 2008. O sufinanciranju o iznosu od 7,5 milijuna kuna. I to smo završili. Taj dio projekta, onda smo trebali nastaviti završetak građevinsko-obrtničkih radova i izrada projektne dokumentacije da se možemo aplicirati na projekte za novce iz Europske unije. Međutim, svih ovih godina, pogotovo 4, imali smo neki ugovor sa Ministarstvom kulture koji se nije mogao ispoštovati. Znači, bilo je tako, složeno da se nije mogli ispoštovati. I kako vi, evo, kao tajnik društva Antun Gustav Matoš, komentirate činjenicu da sad ispred Hrvatskog državnog sabora prosvjeduje 40-ak ljudi, najviše njih iz platforme 112, da dobivaju silne milijune od Ministarstva kulture u 2014. 38 milijuna kuna, a da za Hrvate u Tovarniku, koji su sve ovo prošli, ali dakle je naš veliki Matoš, nema niti jedne lipe. Je li vama kad palo na pamet, recimo, tijekom prošle 4 godine, da vas se skupi jedan autobus iz Tovarnika pa da dođete i prosvjedujete zbog Andreje Zlatar Violić jer vam eto ne da novce? Ne, mi smo se natjecali svake godine na projekte iz Ministarstva kulture i obilježavali smo prije 2 godine, recimo, bilo je obilježavanje 100 godina Matoše smrti u Zagrebu i u HNK i bili smo suorganizatori sa vladom, sa Ministarstvom kulture i sa gradom Zagrebom i obećano je da će se to završiti te godine. I do danas nije završeno? Ne. S time ćemo i završiti. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, evo u Bujici gostuju i mali, obični ljudi koji imaju velikih problema i koji imaju što reći našoj javnosti, a na one iz politike i mainstream medija, ako su ovo gledali, apeliramo da poprave stvari. Gospođo Maljak, hvala vam od srca što ste došli. Hvala vam. Hvala i vama, gospodine Juriću. Zahvaljujem. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Prijateljima na trgu Nevenke Topalušić, koji prosvjeduju već 472. dan zaredom, upućujem poseban pozdrav. I za petak najavljujem veliku ekskluzivu, nešto što će u svakom slučaju šokirati, a možda baš i ne iznenaditi cijelu naciju. U petak, u svakom slučaju, 20:05, gledajte Bujicu na svih 10 televizija koje nas prenose. Hrvatice i Hrvati, pozdrav domovini.